Andreja Bender, studentica, studiram na medijima, kulturi i društva tu u Dubrovniku, treća godina, završna, kako što kažem. Manje više svi idu na ekonomiju, sad imaju mediji, restauracija, pomorstvo, ali već na mom smjeru na medijima prevelik broj ljudi se upisao, sva su mjesta popunjena, tako da ako želiš uspjeti u novinarstvu, raditi u medijima, moraš opet ići negdje dalje. Ali za obrazovanje isto veoma je slab izbor, mislim da se trebaju otvarati novi smjerovi, da je dobro to što sada Žužul otvara međunarodne odnose, europske integracije. To. Treba otvarati nove smjerove i poticati ljude, mlade ljude, da interes teknu i za druga područja. Veoma je loš izbor. Za Dubrovnik koji se diči titulom sveučilišnog grada, zapravo to i nije. Sa pet smjerova to ne može biti. Prijatelji većinom iz srednje škole uglavnom ne studiraju u Dubrovniku. Ja sam na svom smjeru jedina iz svoga razreda. Većinom su u Zagrebu. Imam jednu prijateljicu koja je otišla u Češku, u inozemstvo isto dosta odlaze, ali pretežno Zagreb i Split. Kao jer su tamo bolji fakulteti, već je prilike da uspiju i da nađu posao. A mislim da Dubrovnik nije baš mjesto gdje se karijera može izgraditi. Ne znam, mladi teško mogu uspjeti prosperirati jer su sva mjesta već ili zauzeta ili, ne znam, slabo za mlade. Bolje otići u neki veći grad jer ovo premala sredina za uspjeh. Grad kao grad je lijep i uvijek imaš negdje za prošetati, dosta je miran. Mislim da je puno mirniji i da ima puno manje nasilja već u velikim gradovima, što je osnovna prednost. Nedostaci su to što je grad prenapučen, u biti sa autima, premalo je povezan, premalo sadržaja nudi, premalo mjesta za zaposliti se. Naprimjer, sad kako je kriza, mi se kao studenti moramo se misliti hoćemo li uopće naći posao ovo ljeto, a ne gdje ćemo naći. Kad dođeš, na primjer, u Zagreb, svi govore, ajme blago ti se, ti živiš u Dubrovniku. Oni misle da je Dubrovnik elitni grad, zapravo to i nije tako, ne znam, meni se ne čini to tako. Misle da imaš, da si pun para, da ugodno živiš, ti možda dođeš tamo. U Dubrovniku ima malo mjesta za izići, ima nekoliko klubova kao što su Revelin, Fuego, Factory, Polo, ali sve to slabo u biti. Ne nude nikakve sadržaje. Sada se u Factory počela puštati narodna glazba, što većina ljudi ne sluša. Ja osobno ne slušam to, pa nemam gdje da iziđem ni četvrtkom, ni subotom. Ostalo je jako malo mjesta za izići. Ali mislim da bi se trebalo otvoriti dosta kluba, kao što sad, na primjer, otvorio ovaj novi Extreme, ali i tamo puštaju narodnu glazbu, tako da malo premalo sadržaja se nudi za ljudi koji ne slušaju tu vrstu glazbe. I glupo je to što se Dubrovnik sad poistovjećuje sa Balkanom i tom muzikom. Najljepše osobno mi izići u Staru bolnicu jer tamo se pušta glazba kako ja volim, iako ljudi imaju predrasude što se tiče toga mjesta, odmah ako izlaziš tamo mora biti da se drogiraš. Dosta negativne predrasude imaju za to mjesto. Ne mora značiti ona, ako si mlad da ćeš se odmah drogirati, da ćeš odmah ići u te vode ili tako nešto. To su najbližnije predrasude. Ljudi nisu dovoljno upoznati i to je veliki jaz, generacijski jaz. S obzirom na današnji način života, ubrzani tempo, isto tako i razvoj novih tehnologija i svega, mladi su puno ispred
ti stari i prevelike to generacije, jedino da se oni nastaje prilagoditi nama. Vojnović, Uvala, nude puno bolje sadržaje i kafiće. Grad je preskup za mlade. Jer kava jedna 30 kuna nije jeftina. Ne znam, mladi idu tamo gdje ide svi, ono. Kod svi Turci to ima Lumuju. Ja idem samo kad idem u knjižnicu, to je to. Uglavnom svako 3-4 dana, to je to. Jer je prevelika gužva, posebno ljeti. Ljeti se isto moraš misliti kako ćeš doći do grada, sat vremena treba, autobusima je gužva, posebno kad voziš auto nemaš ga gdje parkirati, jer sad se sva mjesta, naplaćuje se parking. A kad se autobusom ide, dok dočekaš autobus, dok staneš u njega, prevelike gužve, zato ne idu. A mislim da je puno ljepše prošetati po Babinu Kuku, po Lapadu, Uvali, šetnicom, već u Starom gradu biti među svim tim strancima i turistima. Grad je više za strance privlačan. Za nas u drugi slučaj. Zaključak bio, pa dobro mi je ipak lijepi grad, isplati se živjeti tu. Bez obzira na sve pozitivne, negativne to je strane, ali svakome je preporučila.